Najprije terasa hotela Park, potom Korzo, prostor pokraj Franjevačkog samostana, gradsko kupalište, stadion Marsonija, a sada Poloj. Mjesto održavanja već 30 godina duge tradicije fišijade u Slavonskome Brodu. Kako ocjenjujete brodsku fišijadu? Odlično. Volimo druženje, volimo ljude. Što više bude, to bolje i nama i svima. I volimo i sve poznamo odmah i nekako... Ne znam, i lijepo je da u gradu da se nešto održava tako. Čak 74 ekipe okupile su se na ovogodišnjem kuhanju fiša. Šaran, voda, luk, prvenstveno paprika. E onda na kraju ide ljuta paprika, doza ljutine i soli. E, to je sad znači majstorluk. Svi možemo pričati o ovome, onome. Onaj tko pogodi... Prvenstveno, juha mora biti kompaktna. Koja je tajna dobrog fiša? A, tajna je u tom temeljcu, jer taj temeljac je u biti od ribe. Blendirana riba, prije smo to pasirali na one pasirke, sad imamo blendere. Uglavnom smuđ, som i šaran, napravi se ono da bude onako gusin. Doda se povrća i postoje samo začinu po želju paprike, soli. Ključno je da znate kuvat fiš, drugo ništa. Iznisa se luk fino, stave se svi začini, voda i fino stavi se dobra riba koju dobijemo ovdje i evo, to je to. Nema tu puno filozofija, a ovi sad, to mi koji se natakmičemo, ovi ljudi koji se takmiče, oni imaju neke svoje tajne. Stoga bilo je i onih koji su sudjelovali u fišijadi isključivo radi zabave. Prije jesmo sudjelovali u ocjenjivanju, a onda smo skontali u principu da uvijek neke iskusnije ekipe dobivaju nagrade, a mi tu više kuhamo, ja i moj suprug radi naših članova, udruge, njihovi familija, pratnje, radi druženja. Mi kao društvo već dugi niz godina sudjelujemo na fišijadi, na pečenkijadama i svim prigodnim programima u Brodu, jel? Uvijek smo brojni, 30, 40, 50, volimo planine, volimo fešte, volimo druženje. Prvenstvo je organizirala turistička zajednica područja Slavonski Brod Posavina pod pokroviteljstvom grada Slavonskoga Broda. Ove godine je privukla zaista velik broj natjecatelja, ali sukladno tome i posjetitelja koji su došli podržati sve te natjecatelje i dati im podršku u kuhanju fiša. Tako, evo, kako je komisija vama rekla, tako i meni prenijela da zaista bilo gusto izabrati. One najbolje radilo se zaista o nijansama i to odnosno pokazuje da svake godine Brodska fišijada privlači vrhunske kuhare koji pripremaju zaista jedan vrhunski fiš. A suorganizator je bio i turistički klaser Slavonska košarica. Tu smo se došli da predstavimo proizvode, ima nas nekoliko proizvođača iz klastera koji svake godine dolazimo i pokušavamo podržati ovaj događaj koji je za Brod dosta bitan, jer Brod je ipak grad na Savi. A grad na Savi treba ima fišijada. Dobro, ja sam ovdje sa svojom vinarijom, ima još kolega iz Apuške sa destilerijom, imaju proizvođači meda, suvenira, proizvoda. Za koje se ističe trude da budu što više domaći, što je ujedno i glavni njihov cilj. A domaće fiševe na Brodskoj fišijadi, napominje predsjednik komisije, nije bilo lako ocjenjivati. Mi ovdje imamo jedne majstore Kodlića, oni se znaju. Svi mogu biti prvi, mogu biti 25. Dakle, 25-30 izvaredni piševa. Bivaju ovi koji su manje dobri, ali su bili dobri, svi se pojedu. Dakle, svako za svoje duše kuha i nijedan piš se ne baci. Dakle, svi su izvaredni, neki imalo bolji i ti pobjede. Ako najbolje zadovolje, 4 najvažnija kriterija. Boja, izgled ribe, dakle, to je dosta bitno da je kompaktna riba, da se potkova ne raspada i tako. Gustoća i okus. Ovo je 0 do 5, ovo je 0 do 10, mislim nije komplicirano, treba samo paziti da se ne zabunite u zbranju, mislim da mi to radimo jako dobro. Treći najbolji fiš skuhao je Mato iz Male Kopanice. Idem svagdje i svagdje sam u 3. Evo, sad sam bio u Ivankovu prvi, u Sikerevcima drugi, u Rokovcima drugi. Jednu u Aljmašu nisam ništa. Druga nagrada otišla je u Cernu, prošlogodišnjem pobjedniku. Ovo je uspjeh, stvarno ono, oko ljudi, osvojiti drugo mjesto i treće, to je stvarno uspjeh. Za šta ima reći. Ambijent je prekrasan i treba ovdje doći, evo sad recimo preko medija, svi dođete ovdje, ljudi moji, prekrasno. Druženje, ambijent, sve super. Najbolji fiš ove godine skuhao je bračni par iz Velike Kopanice, sela poznatog po vrhunskim fišmajstorima. Dobitnik
prve nagrade je pod brojem 14. Poklon bron u vrijednosti od 700 eura. Molim lijepo, piš majstorica. Čestitam vam na pobjedi. Hvala lijepo. Pa nije, veliki je broj bio natjecatelj. I kako je bio osjećaj čuti da ste prvi? Pa lijepo osjećaj. Koliko truda ste uložili u piš? Ono, to često idemo i kuhamo, pa ono, to nam je već rutina. A dok se kuhalo, pa i do dugo u večer, za dobru glazbu pobrinuo se tamburaški sastav Širok Šor. Pitaju šta je srcu bilo, sviraj ono ja te, volim Slavonijo. Brodska fišijada samo je dio događanja ovoga ljeta u Slavonskome Brodu. Tako i turistički klaser 24. kolovoza u Brodskoj tvrđavi organizira vinski festival. Pozvani su vinari iz četiri regije, znači Pleševica, Moslavina, Kutjevo, Podunavlje i ovdje ovaj dio naše Slavonije. Biće negdje otprilike oko 30 vinara u tvrđavi, u Kurtinama, uz koncert, jedan lijepi događaj. U kojemu će svi zasigurno uživati kao i na ovogodišnjoj Brodskoj fišijadi.